čušću. Kako da ste malo predugo ostali kod Žnidaršića? To je u opisu mog posla da ostanem dugo kod Žnidaršića, tako da apsolutno bez toga se ne može. Snježne riječi. Napaljenost isto, grubo, možda i to. Pa ja idem doma. Ako se tu prepoznala neka napaljenost, razigranost, onda tu više nitko ne pazi na ništa. Ja mislim da je to ljaktio da se nastavi taj napaljeni ton i dalje. Malo sam se zaigrao, to je... da prostite, erotska scena. Gorane, ja sam vama skroz povjerovala sve. Divno mi je što je Danijela povjerovala u sve, ali od sad, kako sam jednom nisam je pogledao, sad samo je gledam. Dida moj, ne znam da li ću ovdje koristiti nekakve glumačke strane, čini mi se da ovdje će biti potpuno privatno sjećanje na Arsena i na Didu, jednog od mojih dida. Čini mi se da svatko ima svoj pogled na tu pjesmu i čak smije se dozvoliti pravo na svoju interpretaciju. Ja sam jako dirnuta zapravo ovom pjesmom i baš ju osjećam dok pjevam, baš osjećam te stihove. Kao kad sam dite bija ja. I ova pjesma tako vraća u djetinjstvo, najljepše je dječje doba. Da, to je optimizam pamćenja. Pamtimo samo lijepe stvari.